presveto srce Isusovo, izvore svakog dobra, ja ti se klanjam, vjerujem u te, ufam se u te, ja te ljubim i kajem se za sve svoje grijehe. Tebi poklanjam ovo moje siromašno srce, učini ga poniznim, strpljivim, čistim i da u svemu odgovara tvojim željama. Daj, o dobri Isuse, da ja živim u tebi i ti u meni. Štiti me u opasnostima, tješi me u nevoljama i žalostima. Udijeli mi zdravlje tijela, blagoslovi sav moj rad i daj mi milost svete smrti. Amen. Ovo je bila, dakle, molitva presvetom srcu Isusovu. Presveto srce Isusovo je za nas ljude izvor ljubavi Boga Oca, Sina i Duha Svetoga. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Evanđelje po Mateju 11.28. Ispovijest vjere Hrvata katolika. Čvrsto vjerujem u Boga Oca i Sina i Duha Svetog. Životom želim potvrditi svoj krsni savez s Bogom i tako obnoviti sveti pradjedovski zavjet vjere u Isusa Krista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku položem u bezgrešno srce presvete Bogorodice Marije. Najvjernija odvjetnice na braniku, stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Amen. Poštovani gledatelji, dobrodošli na gledanje ovog videa na temu zločina svjetske elite, visoke inflacije eura i sloma gospodarstva i svakog malog čovjeka. Draga braćo i sestre u Kristu, dobrodošli. Hrvati u hrvatskoj domovini i u hrvatskom iseljeništvu u svijetu, Bog i Hrvati, poštovane dame i gospodo i promatrači, dobrodošli na gledanje ovog videa. Danas na Veliku Gospu od 15. kolovoza 2021. godine, kada se točno prije 50 godina dogodio veliki zločin, kada je američki predsjednik Nixon objavio jedan svoj proglas u kojem je obavijestio američku i svjetsku javnost da je dao ukinuti zlatni standard američkog dolara. I to će promijeniti povijest čovječanstva u potpuno negativnom smjeru, će otići. I doći će točno u onu točku u kojoj se danas nalazimo, a to je najveća svjetska gospodarska kriza u povijesti čovječanstva, koja je počela sa koronavirus krizom. I već prošle, dakle 2020. godine, su se dogodile najveći lomovi i najveći slom na burzama širom svijeta i najveće prelijevanje kapitala sa dna prema vrhu, znači u džepove svjetske elite, globalista, međunarodnih bankara i vlasnika koncerna, koji su u vrlo kratkom vremenu u ožujku prošle godine zaradili preko 800 milijardi dolara i taj profit je podijelilo svega 5 ili 6 kompanija u svijetu. A politikom lockdowna su propala narodna gospodarstva zemalja članica Europske unije i u Sjedinjenim Američkim Državama propalo je srednje poduzetništvo ili propada, malo poduzetništvo i pogodilo malog čovjeka.
i predstoji nam visoka inflacija eura i to vrlo brzo, znači ja ne mogu sad točno odrediti da li se radi o nekoliko mjeseci ili za godinu, dvije, znate, ali vrlo brzo će se to dogoditi i onda će se kao posljedica toga dogoditi kompletan slom gospodarstva i malog čovjeka. Dakle, ova kriza je usmjerena prije svega na uništenje čovjeka, pa tako i malog čovjeka. I ovdje nemamo samo najveći genocid u povijesti čovječanstva koji je u toku kroz takozvana cijepljenja otrovnim takozvanim cjepivima, to jest genskim preparatima, koja osim smrtonosnih nuspojava i teškog oštećenja zdravlja čovjeka, za posljedicu ima i mijenjanje njegove Božje DNK, ne, ili nasljednih svojstava. I na djelu imamo znači sotonizam i ljudi se dobrovoljno daju cijepiti, daju se nagovoriti od vlade i njenih propagandnih medija koja ih varaju, ne. Evo, pod zadnje, na primjer, u Njemačkoj, u gradu Duisburgu, lokalne vlasti grada vrbuju roditelje i mame ih sa figurama iz science fiction ili naučno-fantastičnog filma Rat zvijezda, Star Wars, sa Darth Vaderom i sličnim figurama koje u tom filmu predstavljaju tamnu stranu moći, ne, pa slikovito rečeno, tamna strana moći odvodi djecu, ne? A roditelji ih dobrovoljno predaju u njene ralje. Tako je to kad se izgubi vjeru u Boga, onda đavo dođe po svoje. Ne? Ja ću sada pročitati iz knjige ekonomista i povijesnog istraživača F. William Engdala iz Amerike, iz Savezne države Texas, koji živi u Njemačkoj. Njegova knjiga Stoljeće rata, koja je objavljena u Hrvatskoj, ne, davno već, prije više od 20 godina. Da vidimo točno što se dogodilo tog 15. kolovoza, dakle na Veliku Gospu 1971. godine. Što je to predsjednik Nixon učinio da je došlo do promjene svjetskog gospodarstva na loše ili na lošije i što je to bilo, što je svijet dovelo praktički u svjetsku ekonomsku krizu u kojoj se danas nalazimo. I to kao izravna posljedica ovog poteza predsjednika Nixona, o kojemu ću sad nešto više, dakle, reći. Dana 15. kolovoza 1971. Nixon je prihvatio savjet uskog kruga svojih vodećih savjetnika, u kojemu je bio i njegov glavni savjetnik za proračun George Shultz. Inače, usput rečeno, poslije će George Shultz biti državni tajnik u administraciji predsjednika Busha starijeg. Ne? I tadašnje skupine za politiku u Ministarstvu financija, u kojoj su bili Paul Volcker i Jack Bennett. Bennett je kasnije postao direktor Exxona, znači naftne kompanije Exxon. Tog mirnog sunčanog ljetnog dana predsjednik Sjedinjenih Američkih Država objavio je potez koji je uzdrmao svijet. Službenu obustavu konvertibilnosti dolara u zlato, čime je svijet u potpunosti stavio na izravan standard dolara, bez podloge u zlatu. Tim su potezom Sjedinjene Američke Države jednostrano raskinule središnju odredbu sustava iz Bretton Woodsa iz 1944. godine. Inozemni vlasnici američkog dolara više nisu mogli pretvoriti svoj papirnati novac u zlato iz američkih zlatnih rezervi. Svojim objavljivanjem
vlasnicima dolara u svijetu da svoj papirnati novac više neće moći pretvoriti u zlato, Nixon je ostavio na cjedilu svjetsku ekonomiju i stavio u pogon niz događaja koji će potresti svijet kao nikada do tada. Da se podsjetimo što se dogodilo u Bretton Woodsu, kakav je to bio sastanak 1944. godine, kada su se saveznici, dakle angloamerički saveznici, već pripremili za vrijeme poslije ratne pobjede na Njemačkom, iako ona niti u tom trenutku još nije bila sigurna, ona neće biti sigurna niti 5 minuta do 12, kako je sam Winston Churchill priznao, jer je Hitlerova Njemačka raspolagala sa čudesnim oružjem, a među tim čudesnim oružjem je bila i atomska bomba. Ne? Samo što ju Hitler nije htio baciti na London, jer nije htio biti masovni ubojica, da ubije, dakle, engleske civile i izbriše ih, dakle, u Londonu i cijeli grad London, već je čekao povoljan trenutak da na bojnom polju uništi američku i britansku vojsku u Belgiji, zbog čega je i pokrenuo ofenzivu u Ardenima u prosincu 1944. godine, koja nije polučila onaj uspjeh koji je Adolf Hitler priželjkivao, jer nije došlo do povoljnog trenutka bacanja 6 komada taktičkih atomskih bomba na savezničku vojsku, koje su trebale biti bačene iz mlaznih zrakoplova, koje je Hitlerova vojna industrija već tada serijski proizvodila, prva na svijetu i u povijesti, upravo od rujna 1944. godine. Naime, atmosferski vjetrovi puhali su sa zapada prema istoku i prijetila onda opasnost radijacije iznad zapada Njemačke, u kojoj je tada živjelo 20 milijuna Njemaca i Hitler nije htio preuzeti odgovornost za smrt milijuna svojih sunarodnjaka da bi uništio angloameričku vojsku. Ne? Dakle, saveznici, Englezi i Amerikanci sastali su se u Bretton Woodsu u saveznoj državi New Hampshire 1944. godine i otrnačali su time novi svjetski poredak sa novom svjetskom ekonomijom koja se temeljila na američkom dolaru uz zlatnu podlogu. I sustav iz Bretton Woodsa, kako nas obavještava Engdahl, treba biti izgrađen na trima stupovima. Prvi je stup bio Međunarodni monetarni fond, u kojemu će zemlje članice svojim sredstvima ustanoviti fond za hitne potrebe u slučajevima problema platne bilance. Drugi je stup bila Svjetska banka, koja će zemljama članicama davati kredite za velike javne radove, naravno uz kamate, pa ništa kod njih ne ide besplatno. I treći je stup bio opći sporazum o carinama i trgovini, takozvani General Agreement on Tariffs and Trade, ili skraćeno GATT, sa zadaćom da podešava program takozvane slobodne trgovine. Po tom je sustavu valuta svake zemlje članice bila fiksirana za američki dolar, znači vidimo sustav središnjeg bankarstva u tome, i utvrđena je pak službena vrijednost dolara na razini od 35 dolara za finu uncu. Jedna unca ima 31,1035 grama zlata. Ne? A taj tečaj je uspostavio još predsjednik Roosevelt 1934. godine, u vrijeme najdublje svjetske krize, a prije svjetskog rata. Ne? Eto, toliko o tome. I sad ću još ukratko samo objasniti konkretno kakve posljedice, znači, ima Nixonova odluka o ukidanju zlatnog standarda za dolar, s tim da želim odmah unaprijed napomenuti da taj sustav dogovoren u Bretton Woodsu nije
kao podlogu dolara imao cjelokupnu podlogu u zlatu, već samo djelomično. Tako da je već taj angloamerički sustav bio prevaran. I to će se vidjeti onda kada će se postupno stvarati američki državni dug, koji je iznosio negdje 60 milijarda američkih dolara, iako je dolar 70. godina vrijedio znatno više nego danas, ne? Ali svejedno, još uvijek to nije ono jedna tako strašna suma, ali opet se radilo o 60 milijarda, od kojih su Amerikanci imali pokriveno u zlatu, znači ispod 25%, čak neki ekonomisti danas govore da su imali samo 10% tog duga pokriveno u zlatu, znači kad bi stranci iz inozemstva, gledano iz kuta Sjedinjenih Američkih Država, došli kod Amerikanaca sa njihovim dolarima i rekli, izvolite, dajte nam zlato za vaše dolare, tad su došli svi u isto vrijeme, ne bi im mogli vratiti zlato. Ne? I to je francuski dakle, radi se o jednoj čistoj prevari, ne? I to je francuski predsjednik Charles de Gaulle skužio i poslao je hitno francuski ratni brod u Ameriku da pokupi svo francusko zlato iz ove američke tvrđave Fort Knox, kojemu su se čuvale zlatne pologe svih zemalja članica Međunarodnog monetarnog fonda. Znači, SAD su nakon 45. ili u vrijeme svoje pirove ratne pobjede raspolagali sa oko 20.000 tona zlata, koje se onda polako topilo i nestajalo. I Charles de Gaulle je dakle povukao francusko zlato iz Amerike nazad u Francusku, dok su Nijemci potpuno izgubili sve svoje zlato, to jest Amerikanci, to jest globalisti su im ga jednostavnim rječnikom rečeno ukrali. Ne? A ta prevara od 15. kolova za 1971. se u ekonomiji ne zove prevarom. Naime, postoji jedan ljepši izraz za to kako ljudi ne bi došli na to da se uopće radi o prevari, pa se govori o tome kako su Amerikanci zatvorili svoj zlatni prozor. Eto. Kao da su Amerikanci bili neki velikodušni ljudi, to su ovi globalisti, ne? Koji su eto po svijetu ljudima poklanjali zlatne poluge. Ne? Naravno, to su gluposti. Na fakultetima i sveučilištima studenti ekonomije vjerojatno uopće nikada ne čuju da se radilo o prevari. Kad je Nixon oduzeo dolaru njegovu zlatnu podlogu, ne? Koja je bila djelomično zlatna podloga. Tako da, jer ne smije se znati da je to prevara. I ako profesor na fakultetu sam, dakle, nema savjest i ne kaže studentima istinu, studenti to neće saznati. Ne? Sad ne znam, je li, na primjer, profesor Lovrinović, neko je profesor, doktor ekonomije, na ekonomskom fakultetu, svojim studentima govori istinu. Ne? Sad smo vidjeli da je objavio svoj Facebook status, sam morao, prikazao se svojim simpatizerima u kupačim gačicama i najavljuje, dakle, velike bitke protiv Plenkovićeve vlade, na što se samo mogu ovako slatko ili gorko nasmijati. Ne? Sad je li profesor Lovrinović uopće ikada govori o ovome što ja sada tu govorim, a ekonomisti, i studenti ekonomije i diplomirani ekonomisti mogu doći na moj kanal Moja Hrvatska za politiku, geopolitiku i povijest i ovdje doktorirati ekonomiju, znate, na osnovi ovih informacija koje vam ja ovdje dajem besplatno
kako bismo se mogli orijentirati u politici i djelovati. Jer tko hoće, taj i može. Ne? Dobro. Znači, potez predsjednika Nixona od 15. kolovoza 1971. godine, ponavljam, je bio ništa drugo nego prevara, i to na pritisak svojih ekonomskih savjetnika koji su radili za globaliste, a ne za narodne mase. A Sjedinjene Američke Države su navodno demokracija. No, to nije nikakva vlast naroda, nego se radi o plutokraciji, koja se zove demokracija. A plutokracija je vlast banaka ili vlasnika banaka i koncerna i medija. To je dakle medijska diktatura, može se reći, i diktatura bankara. I što se dogodilo nakon toga? Dolar nema, znači, nakon 15. kolovoza 1971. godine nikakvu podlogu. Već vi morate vjerovati svakoj američkoj vladi koja kaže da je dolar stabilan. A temelji se na ničemu, čujete. To je totalna prevara, to je krađa, znate. A krađa je i kazneno djelo. Prevara je također kazneno djelo. I grijeh uz to, ne. Sveukupna suma američkih dolara u svijetu se, na primjer, samo u posljednjih godina uvećala za 30%. Prisjećamo se da je u vrijeme stupanja na vlast Baracka Obame, znači 2008. godine, kad je izvela svjetska gospodarska financijska kriza, ne, sa slomom banaka na Wall Streetu, je državni dug Amerike iznosio 16.000 milijarda dolara. I američka vlada uzima kredite od Središnje banke, sustav federalnih rezerva, i taj kredit banka daje američkoj vladi uz kamate. Ne? Znači, američka vlada vraća veću sumu natrag nego koju je primila, a kamatu otplaćuje naravno američki radnik. Ne? Ali je ta kamata protuustavna. Zato što četiri savezne države nikada nisu ratificirale taj zakon o kamatama na kredite. A danas taj američki državni dug iznosi preko 20.000 tih američkih dolara. Ne? Inače je predsjednik Trump nacionalizirao središnju banku, privatnu središnju banku sustav federalnih rezerva, koje čine konzorci banaka, i američki kongres je istražio podrijetlo, dakle vlasnika, tko su vlasnici, tko su sve vlasnici te privatne središnje banke, ne, sustav federalnih rezerva. Jedan od najvećih dioničara je David Rockefeller bio, on je sad pokojni, umre nedavno. I drugi dioničar, Jacob Rothschild, ili Rothschild, ne, iz Londona. Među inim, čujete. Među vlasnicima ili suvlasnicima te središnje private banke su bili i vlasnici naftnih tvrtki i koncerna, ne. Dakle, najbogatiji ljudi. I predsjednik Trump je nacionalizirao tu banku, što je bio učinio i predsjednik Kennedy, što ga je stajalo života. Trump nije ubijen, ali je smijenjen u državnom udaru duboke države s vlasti. Ne? Ali on bio nacionalizirao tu banku, što se vidjelo onda kad ste na internetu kucali njenu web adresu, onda je na kraju pisalo government. Ne? Znači, ona je bila
za vrijeme Trumpa u državnom vlasništvu, a nacionalizirao ju je baš u vrijeme koronavirus krize kada je koristio svoje velike predsjedničke ovlasti u izvanrednoj situaciji i izvanrednom stanju. Ne? I zato se cijela duboka država ustala protiv njega da ga sruši s vlasti kako bi poništili nacionalizaciju ove privatne središnje banke, jer je ona pored Bank of England u Londonu i Europske središnje banke i banke za međunarodnu izmjeničnu razmjenu u Bazelu. To su četiri najvažnije banke s kojima globalisti raspolažu i drmaju svijetom. Ne? Znači, tu se servisiraju vlade koje dobivaju kredite uz kamate koje otplaćuje radni narod, ne? Preko poreza na dohodak. Ne? Ali taj zakon o porezu na dohodku u SAD-u nikada nije ratificiran, znači nikad nije postao ustavan. Ne? I od 1913. kada su bankari izvršili državni udar uz pomoć korumpiranog predsjednika Woodrowa Wilsona i praktički oni došli na vlast, naravno iza kulisa politike, tada su lansirali taj zakon o porezu na dohodak, ali on nije bio ratificiran od svih saveznih država, znači nikad nije stupio na snagu, ali su američke vlade, bez obzira na to, desetljećima i do dana današnjeg, protuzakonito ubirali porez na dohodak, a kod Amerikanaca nije htio plaćati taj porez, išao je u zatvor, tako da bilo je ljudi koji su proveli po 10 godina u zatvoru, a potpuno nedužni. Poslije su se odvjetnici sa savješću i njihovi klijenti sjetili da se sudca pita prije samo izricanje presude da pokaže optuženom zakon o porezu na dohodak i optuženi dragovoljno ide u zatvor ako treba. Ne? Međutim, onda u tom slučaju sudac to nije mogao učiniti i nije došlo, znači, do osude, ne? Jer ne postoje zakon o tome, tako da američka porezna služba protuzakonito praktički ubire porez i pljačka američke građane. A državni udar su inače ti bankari u Americi, znači sa istočne obale, izveli, sad ću vam reći, 1901. godine su oni praktički de facto došli na vlast, a 1913. ide i uravno. A 1901. je su došli na vlast u državnom udaru i ubojstvom američkog predsjednika McKinleya, ne? Pa ga je zamijenio Teddy Roosevelt. Ne? I Amerika je tada promijenila svoj vanjsko-politički kurs. Do tad je bila u najboljim odnosima sa Japanskim carstvom i sa carskom Njemačkom i s Ruskim carstvom. A nakon tog državnog udara, predsjednik, dakle, Teddy Roosevelt okreće Ameriku Velikoj Britaniji i veže SAD za Veliku Britaniju kao konja za salun, eto, doslovno, ili slikovito, tako rečeno. Ne? I od tada svjetska povijest klizi nepovratno u negativnom smjeru prema provaliji. I danas se nalazimo točno na rubu te provalije. Ne? Jer izazivamo Božji gnjev koja će rezultirati Božjom pravdom. A nitko, barem vjernici znaju što znači Božja pravda, to znači drakonske kazne za sve one koje krše Božje zakone i pravila i mijenjaju prirodni tok stvari na zemlji koje je Bog uspostavio automatskom regulacijom.
A te kazne Božje, znači, se izvode na različite načine. Čitajući knjigu Otkrivenja možete saznati na koji način. To su, dakle, razne prirodne katastrofe, potresi, zemljotresi, požari, poplave, što god hoćete, skakavci, znate, bolesti, epidemije i tako dalje. To su kazne za nevjernike, ne? Koji se stave ispred Boga, a da to vrijeme više nije tako daleko, dakle taj posljednji sud i sudnji dan, to jest posljednji sud na sudnji dan, vidimo po takozvanim uspjesima u genetici, ne? A to je zapravo eugenika, samo što je nakon Drugog svjetskog rata od strane globalista preimenovana u genetiku i otkrićem genoma i genetičkog koda, kada su pročitana sva slova, ne, i identificirana, pa su počeli genetički eksperimenti sa biljkama, križanje biljaka, ne, i stvaranje genetički modificiranih organizama, pa sada i genetički modificiranog čovjeka preko ovih takozvanih cjepiva, ne, koja mijenjaju strukturu čovjekove Božje DNK. Jer Bog je vlasnik čovjekove DNK, on ju je stvorio. I DNK je ujedno i znanstveni dokaz da ateisti nisu u pravu, da nema Boga, jer se u DNK nalazi inteligentni zapis kako stvoriti čovjeka. Znači, imate kompletan recept u DNK i možete pomoću tog recepta stvoriti čovjeka, znate. A to nije moglo slučajno završiti u DNK, dakle taj zapis. Ne? I to je dokaz da Bog postoji, da postoji taj inteligentni nadprirodni autoritet, ne, koji je stvorio čovjeka i sve na zemlji i samu zemlju, ne? Kao što nas poučava biblijska knjiga Otkrivenje, ne? Odnosno postanka, ispričavam se, ne? A u knjizi Otkrivenje nam se otkrivaju budući događaje. Znači, Bog je unaprijed napisao povijest jer zna kako djeluje zločesti mozak, ne? Kada postane zločest i u kojem smjeru onda čovjek ide nakon što je zaveden od zloduha, od palog anđela, Lucifera ili Sotona. Ne? I to jest djelo Sotone, dakle diranje u Božju čovjekovu DNK, i po tome vidimo da vrijeme posljednjeg suda i sudnjeg dana nije tako daleko od nas, iako u samoj Bibliji piše da nitko na ovom svijetu ne zna, pa ni na nebu, kada će biti sudnji dan. To samo zna Otac Nebeski. Znači, čak ni Sin Boži to ne zna, niti anđeli. A od pojave naše Gospe Fatimske, dakle, u Fatimi u Portugalu 1917. Uoči Oktobarske revolucije i usred Prvog svjetskog rata, nam je Bog dao priliku da se popravimo i pokajemo za naše grijehe i da se znatno odgodi, dakle, sudnji dan. I mi već živimo sada, znači 105 godina, u vrijeme Božjeg milosrđa, no kako su krenule katastrofe po svijetu, tako taj pješčani sat milosrđa i istječe. A kažem, zbog tih znanstvenih dostignuća u genetici, koja su vrlo opasna, jer se može onda izvršiti, na primjer, sterilizacija cijelog čovječanstva i ono izumre, znate. A Bog će obavezno spriječiti nestanak čovječanstva, jer mi smo izravni, dakle, izvorni potomci
prvog stvorenog čovjeka Adama i njegove žene Eve. Preko Noe i njegove obitelji smo mi, dakle, izvorni potomci Adama i Eve. I već je tada prijetila opasnost da čovječanstvo bude uništeno kroz genetičke eksperimente nad biljkama, životinjama i ljudima. I stoga je Bog doveo do općeg potopa na zemlji, da uništi to zlo na zemlji, i moralo je biti uništeno čovječanstvo, čije je DNK već bilo uništeno. Dakle, to čovječanstvo više i onako ništa nije vrijedilo, ani taj biljni svijet životinski, jer su zločesti ljudi vođeni duhom, dakle, što bi danas rekli, duhom Antikrista, su radili genetičke eksperimente, prčkali su se u poslove koje nisu bili njihovi, dirali su, dakle, Božje stvari, a to je zabranjeno. I preživjela samo Noina obitelj, jer je Bog tako htio da oni prežive, a njihova DNK je bila oštećena u iznosu od oko 8%. Ne? I tako da mi danas, recimo svaki čovjek nosi u sebi 8% uništene sekvencije DNK, a oni ljudi koji već cijeli niz godina jedu genetički modificiranu hranu, njima je genom vjerojatno znatnije oštećen, a sada svaki čovjek koji se cijepio u ovoj koronavirus krizi imat će znatno oštećenu DNK sa nesagledivim posljedicama, jer se ti procesi ne mogu kontrolirati, tako se ne može niti predvidjeti što će se sve dogoditi, a dogodit će se kaos u čovjekovoj DNK koji se cijepio. Ne? I potopom je izbrisano zlo na zemlji. Ne? I to će i sada biti napravljeno kako bi se spasilo čovječanstvo, ne? Kako bi Bog spasio čovječanstvo. Znači, iz ljubavi prema svom tjelesnom stvorenju koje je stvorio. Ne? Će izvršiti opet sterilizaciju zemlje, ali ovaj put ne kroz potop, nego kroz vatru. Ne? Tako da će svi zločesti ljudi, ljudi nepokajanih, znači nepokajani grešnici, zli ljudi, ne, koji nemaju ljubavi u svom srcu, a to vidimo većina ljudi na zapadu, da izgleda nema ljubavi u svom srcu, i mnogi ljudi na svijetu je nemaju, ne samo na zapadu, nego i na istoku, i u azijskim zemljama, i u afričkim zemljama, znate, i tako dalje. Tako da svi ti ljudi idu u susret propasti, ne? A mi vjernici koji vjerujemo u Boga nemamo razloga biti i živjeti u strahu, naprotiv, jer Bog će nas i u slučaju smrti da stradamo prije vremena na umjetne načine, kroz ratove, kroz, ne znam, gladi ili kroz ekonomsku krizu svjetsku i tako dalje, uskrisit će nas, ne? I to i u tijelu, a i da će nam život vječni, da živimo u kraljevstvu nebeskom. Ne? A tome treba i težiti, to je, dakle, i smisao našeg života, da svjedočimo o Bogu i da dobijemo život vječni koji nam Bog daruje, ne? Uz određene uvjete. Jer očito je grijeh koji su počinili Adam i Eva u Edenskom vrtu, kada su vlast predali staroj zmiji ili Sotonine, palom anđelu Luciferu, bila opomena za Boga da čovjeku ne daje odmah život vječni, nego da čovjek tek treba zaslužiti vjernošću prema Bogu, svome stvoritelju. Jer Bog je dao život vječni anđelima koje stvori, kao duhovna bića, a trećina anđela ga je iznevjerila, izvršila pobunu. Htjela je zauzeti nebesko kraljestvo,
i pobjedit Boga ne. Srećom nisu uspjeli. I zato se zovu pali anđeli, jer su po kazni pali ovdje na zemlju i ovdje su zarobljeni. Ne mogu nikud, znate, ne mogu se vratiti na nebo, ne. Tako da, i sad se osvećaju Bogu, a tako što uništavaju čovječanstvo, ne. Znači, kroz nagovaranje na grijeh, a nepokajani grijesi su jači od atomske bombe. Po samo čovječanstvo, ne. Sad se nalazimo na rubu uništenja, samo zato što većina nije voljna se suprotstaviti zlu, nego stvara kompromis. Dakle, većina ljudi su neutralni. Nije većina ljudi otvoreno na strani zla, da se razumijemo. Ali kao neutralni, koji ne čine ništa protiv zla, najviše pomožu zlu da pobjedi. No zlo neće u konačnici pobjediti. Ono će biti pobjeđeno od strane Isusa Krista, koji će se vratiti svečano na oblacima u pratnji Božjih anđela i oni će napraviti reda na zemlji. I onda će Isus Krist izvršiti diskriminaciju na grešnike i one koji se kaju. I svi nepokajani grešnici idu na lijevu stranu i kao kukolj se baca ih se u vatru, znači bit će im zapriječen život vječni. I bit će odsječeni od sreće kraljevskom, dakle na nebu Božjeg kraljevstva. I znači, taj volumen dolara se povećao za 30%. I otprilike vam je to onda pokazatelj koliko će biti uskoro inflacija. Jer je to uzrok inflacije, znači količina novca u opticaju. Sad je službena inflacija dolara oko 5%, ne? A inflacija eura se kreće tu između 2 do 3%. Ona sad malo kao zaostaje za dolarom, što je onako jedna taktička varka, mogao je euro odmah imati inflaciju od 5%. S tim da je količina eura 16 puta ili 16% veća nego kad je euro startao 1999. godine, a na osnovi ugovora u Maastrichtu iz 1992. godine. Ne? Kada su Hrvati, kada je skupina hrvatskih izbjeglica prosvjedovala ne u gradu Maastrichtu, jer im belgijska policija nije, ili nizozemska, ja mislim da je Maastricht nizozemski grad, tako je, nije im dozvolila da prosvjeduje u centru grada, nego ih je izbacila van na gradski stadion u predgrađu, ne? Pa su na praznom gradskom stadionu smjeli prosvjedovati. Ok, prosvjedovali su Hrvati na točno onaj dan kada su vlade zemalja članica donijela odluku o uspostavi zajedničke valute EKU, koju su poslije preimenovali u euro. A Hrvati su prosvjedovali i francuski humanist Alan Finkelstein, veliki prijatelj inače Hrvata, a Francuske židovne, je tada rekao da je Hrvatima kao eto brojčano maloj naciji zapriječen ulazak u povijest. Ne? Znači kao Hrvati nemaju nikakva prava. A na transparentu je pisalo samo malo da se sjetim. Pozdravljamo te Europo umirući. To je jedna aluzija na rimski pozdrav, kada su Rimljani pozdravljali carane, izražavajući mu kao vjernost i pozdravljamo te umirući, ili je to bio pozdrav gladijatora, tako nekako.
Morituri te salutant, ne? Eto. Ave Europa morituri te salutant. Pozdravljamo te, Evropo, umirući. Evo i sad umiremo za tu Evropu. To je tako htjela ta manjinska skupina u hrvatskom društvu da postanemo članice Evropske unije. To je bio jedan prijedlog vrlo sebičan od svih tih ljudi koji su se zalagali za članstvo u Evropskoj uniji. Pa je katolička crkva, to jest njen vrh je vrlo sebično tu djelovao i sam papa je preporučio da Hrvatska uđe u Evropsku uniju, što je potpuno suludo, jer se već tada znalo da se ona pretvara u jednu satanističku tvorevinu, ne? Jer su je satanisti i stvorili, nisu je stvorili Adenauer, znate, i ova skupina političara kršćanskih demokrata, ne? Nego ona stvorena na tajnom sastanku Bilderberg organizacije svjetske masonerije, ne, u Garmisch-Partenkirchenu. I tad je stvorena odluka i o stvaranju zajedničke valute, ne, samo što je to trebalo nekoliko desetljeća da se realizira. No, katolička crkva je od koncila iz 60. godina, čujete, u Vatikanu promijenila svoj praktički, može se reći, politički kurs za 180 stupnjeva. Dogodila je se oktobarska revolucija masona, koja su praktički promijenili kompletno djelovanje katoličke crkve u negativnom smjeru, u smjeru ekumenizma, znači razgovora s drugim religijama, što do tada nije bio slučaj, jer kršćanstvo nema šta razgovarati s drugim religijama, niti s drugim ljudima drugih vjera, već ti drugi ljudi drugih vjera mogu prihvatiti kršćansku vjeru ako se žele spasiti. Jer u Bibliji piše da spas dolazi samo kroz Isusa Krista. Koji nije prorok, nego Bog. Sin Boži, ne? Kroz njega Bog je djelovao. I djelujem. Znači, da, i onaj 1999. Konačno taj euro uspostavljen, a prve novčanice eura su onda početkom, ako se sjećam, 2002. godine onda došle u opticaj. Znači mi sad imamo, sljedeće godine će biti 20 godina od uvođenja zajedničke valute koja će nas odvesti izravno do sudnjeg dana, ali preko Armagedona, znači. Pojavit će se sam, dakle, utjelovljeni antikrist. To će biti jedan čovjek koji će biti opsjednut od Sotone, samog začeća. I on će stvoriti darmar na cijelom zemaljskom krugu i uništavat će vjernike, kršćane prije svega, ali i druge, jer je plan Sotone da uništi celokupno čovječanstvo, a ne samo da se ubije jedno 5-6 milijarda ljudi, pa da ostane ona neka zlata milijarda ili 500 milijuna. Ne, ne, ne. Plan je u globalizaciji istrijebiti svakog čovjeka na zemlji, da ni jedan čovjek na zemlji više ne živi, ni jedna obitelj, ni jedan muškarac, ni jedna žena koja se mogu ploditi, odnosno, pardon, razmnožavati. To je konačni cilj globalizacije. Globalizacije u Europskoj uniji, globalizacije Hrvatske, Njemačke, Francuske, Amerike, Japana, Bugarske, Srbije, Italije i tako dalje. Količina eura, dakle, je uvećana za 16% i tako da vam je to i buduća inflacija,
Ali kad ona bude dostignuta, kažem sad inflacija, otprilike na 3%, nakon toga slijedi galopirajuća inflacija. Sad za vrijeme lockdowna su, dakle, dobrim dijelom ili djelomično uništeno gospodarstvo, a u ovoj svjetskoj gospodarskoj krizi u kojoj se sad već nalazimo, koja je već počela, dogodit će se inflacija eura, a u lockdownu su dakle stradala mnoga poduzeća i došlo je čak do manjka proizvodnog materijala na tržištu. Tako, na primjer, u građevinarstvu vi ne možete više samo tako dobiti cement ili grede ili armirani beton i tako dalje, nego morate stajati u redu, zapisati se, čekati danima, tjednima, mjesecima. Nije više kao prije. To vam je ono novo normalno koje su na Svjetskom ekonomskom forumu globalista u Davosu najavili. I 2018. 19. 20. i ove 21. godine. I sva što su oni nama najavili. Najavili su i čipiranje ljudi, čujte. A ovo takozvano cijepljenje, to je test poslušnosti. Ne? Ko se sad da cijepit, da će si, ako uopće bude živ, i ugradit čip, znate, ispod kože. Ako želi putovati, ne? Ako želi trgovati, ako želi kupovati, ne? Ako želi ići u kino, restoran, na izložbu, u kazalište. Cijeli svijet je postao kazalište u toj globalizaciji. Ne? Znači, nalazimo se praktički pred hiperinflacijom. Inflacija eura je počela i službeno. Nju je objavila šefica Europske središnje banke, Christine Lagarde. I to vrlo veselo, mogu vam reći. I ona je rekla da je inflacija, da će ta inflacija biti jako dobra. Zamislite vi. Taj mozak, ne? Ona je sluškinja globalista, znači ona je njihovo potrčkalo, njihov aparatčik. Ona na tom mjestu, šefice Europske središnje banke, ima potpuni imunitet. Ona može ubiti čovjeka na ulici i nitko, niti jedna policija u Europskoj uniji ju ne smije uhititi. Ona ima potpuni imunitet za sve. Po Lisabonskom sporazumu. I cijela Europska središnja banka je neovisna od bilo koje vlade zemalja članica Europske unije. A vlasnik ili najveći dioničar Europske središnje banke je obitelj Rothschild u City of London, u Velikoj Britaniji koja je izašla iz članstva. I sad Velika Britanija upravlja sa svim zemljama članicama Europske unije kao s marionetama na koncu, ih ovako pomiče. I sad će Britanci i njihovi židovski prijatelji u City of London, vlasnici banaka, i Rothschild, će praktički uništiti sva narodna gospodarstva u Europskoj uniji da stvore kaos. I ona će pokušati u mutnome ribu loviti, ne? I nametnuti se onda kao mesija, kao spasioc. Sad nas spašavaju od nekakvih terorista već cijeli niz godina koje oni sami financiraju i proizvode. A sutra će nas spašavati od izvanzemaljaca, ne? To će biti njihova posljednja karta na kojoj će igrati. Dakle, igraju na strah. Ne? Sad su nas uplašili sa virusom, a sutra će nas uplašiti sa izvanzemaljcima. Oni samo tako mogu doživjeti uspjeh da plaše široke narodne mase kako bi se one kroz strah paralizirale, jer kad živite u strahu, ne, niste u stanju racionalno razmišljati sa svojim mozgom. Tako da niste u stanju se niti obraniti od bilo kakve opasnosti. Zato se, nažalost, mnogi ljudi daju cijepiti iz straha ili pak iz konformizma i oportunizma, što je sve grije, to su sve grijesi. Dakle, nepokajani grešnici se cijepe.
i naivni ljudi koji umjesto da vjeruju u Isusa Krista koji kaže ne bojte se, živite iz dana u dan kao ribe. Oni drhtare kao plutovi, kao šiblje na vjetru, jednostavno. Ali eto, to je naša realnost. Dakle, očekuje nas velika inflacija, a ta inflacija ne može biti pozitivna, kako tvrdi Christine Lagarde. Za nju je pozitivna zato što će se obogatiti politička klasa, koja se već i sad obogaćuje i obogatila se u koronavirus krizi, jer svi državni službenici i oni koji su na državnom proračunu nemaju gubitke, ali svi privatnici koji imaju svoje vlastito poduzeće su na gubitku. Ne? I pišu crvene brojke i neće se više nikada moći oporaviti nikakvim eurima koji su obećani, pa čak i da taj novac dođe u Hrvatsku, na primjer, tih obećanih preko 20 milijarda eura, sve je već prekasno, znate. Kad nastane požar, treba ga odmah gasiti. Ako se ne gasi odmah, imate cijelu vatrenu oluju oko sebe. Ne? Kao što je ona vatra bila koja je skoro progutala grad Split zbog samih grijeha stanovnika Splita. Ne? A tu u Zagrebu smo imali potres zbog grijeha stanovnika Zagreba, znate. Svi žive bez Boga, mnogi, najvećini, dio njih, ne. Čekajte. U biti je ono što je napravio predsjednik Nixon, znači 15. kolova za 1971. tu prevaru koju je izvršio. Napravio je zapravo samo jedan copy-paste one prevare koja je prvi puta primijenjena, a to je taj perpetuum mobile kojeg su židovski vlasnici mjenjačnica primijenili u Engleskoj 1694. godine, kada se ženio engleski kralj James III, koji je bio inače Holanđanin, i ženio se svojom sunarodnjakinjom Holanđankom, jednom princezom iz Amsterdama. A s njom je na engleski dvor došla svita židova, koja je engleskom kralju, koji je dakle protuzakonito pustio židove u Englesku, jer su od 12. stoljeća imali zabranu ulaska nakon što su izbačeni van iz Engleske. I to je zbog tih svetih židovskih knjiga u Talmudu, u toj zbirci Talmudne, koja je vrvi protukršćanskim sadržajima. Ti židovi na engleskom dvoru su kralju Jamesu predložili jedan deal da on ima dozvoli monopol na tiskanje papirnatog novca, a oni će njega onda kreditirati, jer je kralj bio u nekakvim dugovima zbog bilo čega, razumijete, zbog ratova, zbog ovog ili onog. Tako da je on židovima udijelio koncesiju za tvrtku The Bank of England. Ne? The Company of the Bank of England se zvala ta tvrtka, zove se i dan danas. Ili skraćeno engleska banka, koja je dobila monopol na tiskanje papirnatog novca, tako da su tiskali funtu sterlinga u vrijednosti sterlinga. I, na primjer, tiskali su 2,5 milijuna funta, dali kralju, posudili mu milijun funta uz kamatu od 7% ili 8%, koje je kralj prebacio na leđa engleskog seljaka, ne, kmeta, za otplatu. Ne. I onda je engleska država prvi puta uopće bilježila državni dug i nikad ga se više nije riješila. Ne. A do tad nije imala državni dug. Drugi milijun su židovi sebi ostavili, znači ovi vlasnici engleske banke, automatski su postali milioneri, a inače se taj papirnati novac nije temeljio na ničemu, znate, na nikakvom zlatu i tak dalje. Ne. Kapital te engleske banke je bio oko 2000 funta.
I to je bila ona prva velika prevara na svijetu, pa je ona poslije kopirana u Americi 1913. godine i ponovo ju je primijenio predsjednik Nixon u Americi 1971. godine. I ta prevara se ponavlja i sa eurom i sa Europskom središnjom bankom. Znači, euro se ne temelji na ničemu, se temelji na ničemu. On se ne temelji na zlatu, na zlatnim polugama, niti na srebru, na ničemu, osim na njemačkom izvozu. A kako je kroz lockdown njemačka privreda slomljena, joj je kičma. Makar to još nije objavljeno. Ali u samo Njemačkoj se već primjećuje pad standarda i povećanje životnih troškova, ne? I povećanje broja siromašnih. U Njemačkoj živi, dakle, skoro milijun siromašne djece koja dnevno jedva da dobiju jedan obrok, znate, dnevno. Skoro jedan milijun kućanstava u Njemačkoj, dakle, koja je jedna od najbogatijih zemalja na svijetu. Jedan milijun kućanstava, na primjer, nema struju. Čut, ljudi žive onda kao u 18. stoljeću, kad nije bilo struje, znate. Početkom 20. prvog stoljeća. Ne mogu platiti račune za struju, znate. Izgubili su posao. Oboje supružnika izgubi posao i gotovo je. Isključivan struju, znate. Vodu, što god. Znači, inflacija će obogatiti samo političku klasu i bankare i vlasnike koncerna, a pogodit će malog čovjeka. Ne? I sad, doduše, onaj čovjek ko će imati neki dug, njemu će se kroz inflaciju to istopiti i bit će sretan, ne? Više se duga, ali neće imati bog zna kakvu zaradu i opet će pasti u siromaštvo zbog opće ekonomske krize. Ne? Ali ljudi općenito misle da, dakle, inflacija će pogoditi vjerovnike, to sam htio reći. Pa sada, ne znam, mali čovjek može pomisliti, pa dobro, ja nisam vjerovnik, boli me briga za inflaciju. Ne, upravo je mali čovjek onaj najveći vjerovnik, jer je godinama uplaćivao i desetljećima u mirovinski fond i u fond za zdravstvenu zaštitu, dakle u različite fondove. I svaki čovjek, dakle vi ste, mali čovjek je vjerovnik. I kad počne inflacija, istopit će mu se mirovina. I kad bude došao godina za mirovinu, neće imati nikakvu mirovinu. I crknut će od vladi. I to vam je politika globalista u Europskoj uniji, da crknete od vladi. To je ono što oni žele. Samo to neće vama reći u lice na televizijama. Ja sam to sad rekao jer vam želim dobro, znači govorim istinu, da se svi opametimo i ustanemo i da srušimo nepravednu vlast i nepravedni sustav, čujete, ne? Nemamo šta čekati, ne? Nije vrijeme da se javljamo sada u kupaćim gaćicama sa Jadrana, znate, s plaža, ne? Evo, ja sam tu, danas je Velika Gospa, usred ljeta, ja sam na svom radnom mjestu, čujte me. Ja javljam u kupućim gaćicama možda, ne? A govorim vam o neozbiljnim stvarima, ne? Koja znači život ili smrt, ne? Znači, euro se do sada držao samo na osnovi njemačkog izvoza, manje više, a kako taj njemački izvoz više ne postoji, u toj mjeri, ne, pogotovo u toj mjeri, je praktički najpovoljniji početak za inflaciju eura. I sad Hrvatska, znači, kroz politiku predsjednika vlade Andreja Plenkovića, koji je koronavirus krizu, dok su svi uplašeni, narodne mase uplašene u strahu od virusa, on je cijelom stanovništvu Hrvatske iza leđa zabio nož u leđa tako što je pokrenuo proces ukidanja hrvatske valute kune. Jer kad mi uđemo 2023.
u eurozonu, može nam se dogoditi da će to biti tik prije hiperinflacije eura i mi uđemo u eurozonu i počne hiperinflacija, znate, i kompletno hrvatsko gospodarstvo u roku od 24 sata će biti praktički uništeno. Ne? Sve vrijednosti u Hrvatskoj će propasti. Ne? I propada onda, najviše će stradati mali čovjek. I najsiromašniji slojevi ljudi će najviše stradati, praktički će početi gladovati i crknut će od glavi, ne? Ako ne bude neke pomoći. Nažalost, to su sve crni scenariji, ali realni, znači, nemam ja što sad pričat u nekakvim ružičastim tonovima, znate, koji ne postoje, ne? Ali mogli bi biti, kad bismo bili složni, barem jedna određena minimalna većina se ujedinila, znate, da prosvjedujemo i da slušimo vladu koja diskriminira ljude na cijepljene i necijepljene, na primjer. Koja ukida hrvatsku valutu kunu nama iza leđa, pa nismo nikakvu javnu raspravu sprovali. Onaj predsjednik Republike Hrvatske, Zoran Milanović, je u predizbornoj kampanji obećao javnu raspravu. Svoje obećanje nije održao, znate. Već je javna rasprava na kraju samo oko toga hoće li Nikola Tesla biti na kovanice eura za Hrvatsku ili nećemo, nemojte mi reći, ne. A Hrvatska je svoje zlatne rezerve već davno prodala za vrijeme Ive Sanadera, pametnjakovića, zamislite vi to. I za prodano zlato smo kupili eure, dakle devize, oko 7 milijardi eura imamo znači deviza, koje smo pohranili u trezoru u Frankfurtu na Majni, zamislite. To vam je isto kao da HV kaže, evo pohranjujemo naše oružje u Beču, u Beču ili u Gracu. Čujete? Pa svako bi svakom hrvatskom generalu rekao, pa ti si lud čovječe, oružje moraš tu držati u zemlji, a ne u Gracu. Ne? E, mi držimo naše devizne rezerve u Frankfurtu i nećemo ih nikad više vidjeti. Znači. Nikad više. Tako da, primjer, kad bismo imali domoljubnu vladu, ona bi prodala tih 7 milijarda eura i kupili bi zlatne poluge i osamostalili bi hrvatsku valutu, kompletno bismo vratili hrvatski monetarni suverenitet u natrag u ruke hrvatskog naroda. I bili bismo neovisni o bilo kakvoj svjetskoj gospodarskoj krizi. Tako vam je bila neovisna Hitlerova Njemačka, dok su u Americi ljudi crkavali od gladi usred najveće ekonomska kriza u Americi 30. godina, koju predsjednik Roosevelt nije uspio riješiti kroz svoju politiku New Deal, ona je završila neuspjehom, znate. Nije došlo do ekonomskog oporavka SAD-a. Zašto? Zato što se ti krediti za javne radove, koje su trebali taj New Deal pokrenuti, nisu bili beskamatni. Ne. Nego s kamatom i to američka poduzeća nisu mogla vraćati. I tako je propao New Deal. A Hitler je dijelio beskamatne kredite u Trećem Rajhu. I cijeli njemački narod je prosperirao, procvao ko nikad u svojoj povijesti. I to u roku od 7 godina. A taj ekonomski prosperitet u Trećem Rajhu nije izum nacionalsocijalizma, iako se to gospodarstvo zvalo nacionalsocijalističko gospodarstvo, već je to izum američkog predsjednika Lincolna i njegovih ljudi i stručnjaka koji su stvorili takozvani Lincolnov sustav američke ekonomije, koji se temelji na javnim radovima, financirani iz državnog proračuna, ali uz beskamatne kredite. U to vrijeme je Američka narodna banka bila državna banka, a ne privatna. I onda je predsjednik Lincoln tako mogao besplatno financirati američku vojnu industriju za rat protiv Juga i ta politika mu je donijela pobjedu u ratu, a nakon rata su njegovi ljudi nastavili
koji su mu bili vjerni nisu se prodali za 5 lipa, ko što se tu po Zagrebu prodaju naše prostitutke u politici, ne. I od 1865. do 1880. su stvorili američko gospodarsko čudo, najveće gospodarsko čudo na svijetu. I Amerikanci su iz zahvalnosti Rusima i Ruskom carstvu, što ih je podržalo u građanskom ratu, taj recept ekonomski prepustili njima i Rusi su Rusiju iz feudalnog društva raketom lansirali u orbitu i Rusko carstvo je postalo jedno od najprosperitetnijih država na svijetu. I sustizalo je Sjedinjene Američke Države i prestiglo Veliku Britaniju čak. I isto se dogodilo Bismarckovoj Njemačkoj. Prešišali su i Francusku i Veliku Britaniju za samo 20 godina. To vam je američki sustav ekonomije, Lincolnov američki sustav ekonomije, kojeg je i Adolf Hitler primijenio u Trećem Rajhu. I taj isti sustav je primijenio predsjednik Trump u 4 godine njegovog mandata i zato mu je uspjelo stvoriti 10 milijuna radnih mjesta. A kad su mu u koronavirus krizi srušili tih 10 milijuna radnih mjesta, on ih je u roku od godinu dana vratio natrag. Neviđeno u povijesti, znate. Eto. No, kako Plenkovićova koalicijska vlada ukida kunu, mi ćemo praktički uletiti u eurozonu u najgore moguće vrijeme kada će teći visoka inflacija i sve vrijednosti u Hrvatskoj će propasti. Zato je dobar plan o sazivanju referenduma o uvođenju eura ili o zadržavanju kune, kako god hoćete da se formulira, samo što su referendumi kod nas zabranjeni, zabranio ih je Zoran Milanović, moćni Zoran Milanović, koji očito dakle, može zabraniti referendum koji je ustavom propisan da se smije održati uz određene uvjete, ali on ga je jednostavno zabranio. Ne, on je očito neki bog ne, koji to može, ali je plan da se sazove referendum o tome, to je dobar plan. Da. Hoće li se ostvariti, ja ne znam, to ćemo tek vidjeti, ali da se nalazimo na najlošijem putu, da direktno klizimo u svjetsku financijsku gospodarsku krizu, znate, i da se u njoj zapravo nalazimo kao članica Europske unije i da ćemo doživjeti katastrofu, evo, to je jedna činjenica, jedna realnost koja nas čeka u bliskoj budućnosti, ako ne dođe do preokreta u hrvatskoj politici za 180 stupnjeva, znate. Nema za par stupnjeva mic po mic, ne. To mora biti radikalni zaokret za 180 stupnjeva. Ne. Inače ćemo završiti kao Afganistan sad, kad su se talibani vratili u grad, evo na Veliku Gospu, je praktički pao Kabul. CIA je prognozirala pad Kabula tek za 90 dana, a pao je za 9 sati. Ne. Nevjerojatno čovjek, koje su to besmislene procjene. Evo, najveće, jedno od najvećih obavještajnih agencija na svijetu. Ne. Potpuno pogrešna procjena. Ne. Nevjerojatno. I sad je kaos, čujete, tamo i bit će osveta, masovnih ubojstava i tak dalje. Znači, NATO je izgubio rat protiv Talibana. Ne. Sramota. Ne. I to je i neuspjeh hrvatske vanjske politike, čujete. Vanjska politika Republike Hrvatske. Pod premijerom Plenkovićem, pod premijerom, ne znam, Milanovićem, pod predsjednikom Republike Milanovićem, Josipovićem, Jarankom Kosov, znate, Sanaderom. Ona se učlanio u NATO, ne? Bez referenduma. Znači, vidite kad praktički sama vlada
praktički uništava demokraciju time da demokracija ne djeluje, nego se silom nameće narodu nešto, a ne po njegove volje, onda se događaju katastrofe, ne? Jer ipak je narod taj, narodno bilo kako kuca, tako se treba političar i državnik tome povoditi, ne? A ne obratno, znate. I evo, doživjeli smo ratni neuspjeh i Republika Hrvatska doživjela ratni neuspjeh, čovjeka. A što ćemo više postati ateistička zemlja, formalno katolička, a u stvari nevjernička, znate, to će nam sve loše i loše ići, ne? Jer kad vam je državno vodstvo ateističko, titoističko, znate, ono antifašističko, ne? Zemlja ide u propast. Ovo ne može dobro završiti. Republika Hrvatska će se razbiti kao vrč o bunar, znate, ali to će na koncu onda biti dobro, jer će nestati udbaško-komunistička vladajuća klasa. Ona će baš nestati u ovoj svjetskoj gospodarskoj krizi 100%, znate. Tako da u konačnici sve ovo što rade naši neprijatelji iz pete kolone u Zagrebu rade protiv sebe, misleći da rade protiv hrvatskog naroda, ne. Vi radite protiv sebe, a toliko ste oholi da to uopće ne vidite i nestat ćete. Nestat će i svo vaše bogatstvo, ono će se vratiti natrag hrvatskom narodu. I vi ćete nestati i vaše bogatstvo s vama će nestati i stopit će se kao snješko na suncu. Bogu hvala. Poštovani gledatelji, za ovaj puta toliko. Ukoliko će biti novosti u ovoj svjetskoj gospodarskoj krizi, naravno da ću se ponovo oglasiti. Ukoliko će trebati neko predavanje održati, rado ću to učiniti na ovaj način. Hvala vam na gledanju ovog videa. Hvala vam i na sada plaćenim donacijama. Pozivam vas da mi donirate za moj rad, kako biste moj rad olakšali, a ja sam neovisan i neovisno o vašim donacijama, kao što ste to bilo sada, ali mi onda vaši dobrovoljni prilozi jako dobro dođu i stvarno mi onda olakšaju moje radne. I vidimo se onda u sljedećem videu, ako Bog da. Hvala vam i doviđenja.